Momče, svaka čast. Bravo Mario Milić, bio si vrhunski. Pa jedan veliki vezan za Marija. Svaka čast, momče. Zamisli najbolji strelac. Čujte ovu priču. Petar Kraljić imao 8 golova, a on imao 6. Čovjek je dao 5 golova, zamislite. Najbolji strelac, 11 posljednjih golova je Paolo Katušić za ekipe Kafe Barboris. Bravo Paolo. Najveći ručnik Prabožo Mandarić, naš dragi župnik. Pa veliki pjesma za našeg župnika. On je preporodio našu župu. Otkad je došao. Dragi Prabožo, hvala. Veliki pjesma za Paolo Katišu. Bravo majstore. Najbolji igrač turnira je majstor dok onog gradi se čovjek, čudo, hvala je. Naš susjed iz Gaćeraza, Josip Zekonji Zeko iz ekipe Heroji Vodice. Najveći ručiti predsjednik sportskog društva Zoran Rodenko. Zeko je majstor. Bravo Zeko majstore. Pepre ekipa je naši dragi susjedi, ekipa Bulić. Pekar će uručiti predsjednik firme Enerkap inženjer Josip Knez. Pa veliki pjesma za naše drage susjede Bulićane. Malo selo, toliko moćna ekipa, uvijek tako je. Pa veliki pjesma za ekipu Bulić, naše drage susjede. Četvrto mjesto svore ekipa Hat-Trick koji pripada gradi sudjelovanje iduće godine na našem turniru, ali ta je ekipa pravo osvježenje našeg turnira. Mnoge su skalpove tim ekipama oni skinuli, momci, svaka čast, vi su naše osvježenje. Pa veliki pjesac za ekipu Hat-Trick. Treće mjesto osvojila ekipa Kafe Bar Boris koji pripada 3000 kuna plus brončane medalje plus pjekar. Najveći ručni Mario Budimin, predstavnik firme Aroš Sporta. Ajmo momci iz Kafe Bar Boris, to čekate. Bili su veličanstveni momci, svaka čast. Pa veliki pjesak do neba za ekipu Kafe Bar Boris. A svi pustinjak to sve uvijek reći. Bravo majstore!
Bravo momci, čestitke i velike pjesme za vas. On je moj dragi prijatelj, veliki prijatelj Vukšića, gospodin Željko Baradić, načelnik općine Stankovci. Svih ovih 15 godina općine Stankovci je sponzor našeg turnira. Prijatelji, hvala ti zbog toga od srca. Veliki pjesma za ekipu Heroj Vodice i našeg dragog prijatelja Željka Baradića. Prijatelju, hvala. A tu je Sizek da ton ovog riječi. Evo konatirno krasi. Pobjednici Vukšića 2019. ekipa Veske Mražine, veliki pjesme za neba. Momci, bili ste najbolji i zaslužili za svoj naš turnir. Svaka vam čast. Dakle, prvo mjesto pobjednici Vukšića 2019. osvojila ekipa Veske Mražine koji pripada 15.000 kuna plus zlatne medalje plus pekar. Nadoručili, što kazati? Čovjek koji nas je podržavao i koji je imao razumijevanja za naš turnir. Bio je široke ruke i dao nam je puno toga. On je gradonačelnik grada Benkovca, gospodin Tomislav Bulić. Pa veliki pjesma za našeg gradonačelnika Tomislava Bulića. Osvetiti za onaj poraz u Lišić prošle godine, a tako to bilo, ali posve sreće je bilo večeras na njihovoj strani. Momci, svaka čast. Veliki pjesma za ekipu Veske i našeg gradonačelnika Tomislava Bulića. Evo sad je Blakarala i to je to. Hvala dragi prijatelji što ste se svih 15 ovih dana družili u našem Vukšiću. Vidimo se do godine.
Sve 4 ribe, Beske momci, bili su najbolji, svaka čast. Sokolovi, sokolovi, lete visoko, vratili se iz pepela, idu daleko, dolaze iz zemlje gdje je more duboko, hrvatski sokolovi prvaci smo.